želiš promijeniti svijet, zar ne? Ako gledaš ovaj video, to je zato što ti je stalo do zaštite života, obitelji i slobode. Ali znaš li koliko je svaki naš zajednički korak važan za prave promjene? Kad je neka od naših zajedničkih vrijednosti napadnuta, napravimo peticiju i usmjerimo je na pojedince, vlade ili institucije koje donose odluke. Ako primiš takvu peticiju i potpišeš je, pomažeš stvoriti pravu promjenu. Ako uz to ovu peticiju i podijeliš drugima, značajno povećavaš mogućnost za njen uspjeh. Dijeleći je, pomažeš nam da rastemo i zajedno jačamo naš utjecaj u društvu. Pomažeš nam izgraditi zajednicu koja je spremna na promjene u cijelom svijetu. Tvoj glas je važan. Udružen s glasovima drugih koji žele promijeniti stvari, on postaje snažniji. Citizen Go omogućava da osobe koje su na vlasti čuju tvoj glas. Tvoje potpise dostavljamo izravno osobama koje donose odluke. Obavještavamo te o našim kampanjama kako bi se mogao uključiti u njih. Sudjelujući u donacijama, pomažeš nam djelovati strateški u cijelom svijetu, započeti nove kampanje i povećati vidljivost. Ako želiš, možeš postati i mjesečni donator kako bismo mogli braniti naše zajedničke vrijednosti kad god je to potrebno. Tako su postignuća Citizen Goa i tvoja postignuća. Tvojim sudjelovanjem i angažiranošću možemo postati snažniji, veći, utjecajniji. S tvojom pomoći i pomoći osoba poput tebe možemo promijeniti svijet u kojem živimo. Hvala ti na sudjelovanju. Hvala ti na doprinosu. Hvala što si dio Citizen Goa. Hvala što činiš naš rad mogućim.